Dobrodošli u Kuhajmo zajedno. Danas radimo tjesteninu sa sirom iz pečnice. Glavni sastojci iz ove recept su mlijeko, senf, mljevena crvena paprika, jaje, majčina dušica, luk, brašno, krušne mrvice, punomasni sir i tjestenina pužići. Za ovaj recept prvo smo nasiskali luk, punomasni sir smo naribali na krupni ribež, a tjesteninu smo stavili kuhati u vrelu posoljenu vodu i kuhamo je po uputama na pakiranju. U ugrijanu tavu iznad vatre sada ulijemo malo maslinovog ulja, dodamo sjeckani luk, posolimo ga, i na srednje jakoj vatri pržimo dok malo ne omekša. Potom na luk ulijemo još malo ulja. Posipamo sve zajedno sa malo brašna i brašno popržimo zajedno sa lukom. Zatim u tavu ulijevamo mlijeko, stalno miješajući. I sve zajedno nastavimo miješati pjenjačom da ne ostanu grudice. Zatim u dobiveni umak dodamo mljevenu crvenu papriku. Također dodamo senf i majčinu dušicu. Sastojke dobro promiješamo i ugasimo vatru. I kada smo napravili pikantni mediteranski umak poput bešamela, u zdjelicu razbijemo jedno jaje. I malo ga umutimo. Tjesteninu koju smo skuhali, odsjedili smo i isprali pod mlazom hladne vode. Sada tjesteninu po mogućnosti preselimo u zemljanu posudu. Preko nje stavimo pripremljeni pikantni umak. Prelijemo umućeno jaje. I sastojke u posudi izmiješamo. Sastojke po površini malo poravnamo. Obilato sve zajedno posipamo naribanim punomasnim sirom. I na kraju posipamo krušnim mrvicama. I ovako pripremljene sastojke stavimo u pečnicu zagrijanu na 180 stupnjeva. I nakon 30 minuta zapečena tjestenina sa sirom je gotova. Izvadili smo iz pečnice i možemo je poslužiti. Raspoređujemo je na tanjure. Jelo ukrasimo pokojim listićem svježeg bosiljka i pokapamo sa malo ekstra djevičanskog maslinovog ulja. I uz ovo jelo preporučam čašu bijelog vina, nježnih cvjetnih mirisa i profinjenog tijela, bijeli pino iločkih podruma. I to je to. Dobar tek!